Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav na početku još jednog izdanja emisije Bez granica. I ovoga puta u idućim minutama donosimo inspirativne priče o osobama s invaliditetom. Evo što možete pogledati. U Konjičkom klubu Dunavski raj u Vukovaru predstavljen još jedan hvalevrijedan EU projekt pod nazivom Razvoj društveno korisnog učenja uz terapijske aktivnosti pomoću konja. Dijete na konju i propričalo, jel, uz dva logopeda kod koja ide, prvi govor je se dogodio točno ovdje na terapiji. U najpoznatijem slavonskom lječilištu pacijentima odnedavno na raspolaganju robotska neurorehabilitacija donjih ekstremiteta. Memorijalni klub Hrvatske u sjedećoj odbojci u Vukovaru okupio natjecatelje iz cijele Hrvatske. Pravila igre slična kao i u stajaćoj odbojci. Ne razlikuju se skoro po ničemu, samo što je jedan od prednosti ovdje što možete blokirati servis, što ne možete u stajaćoj odbojci. Međunarodni turnir u govornom pikadu održan u organizaciji članova Udruge slijepih Vukovarsko-srijemske županije. U Konjičkom klubu Dunavski raj u Vukovaru predstavljen je još jedan hvalevrijedan EU projekt pod nazivom Razvoj društveno korisnog učenja uz terapijske aktivnosti pomoću konja. Partneri na projektu su Fakultet za dentalnu medicinu i zdravstvo iz Osijeka te Udruga roditelja djece s poteškoćama u razvoju Vukovarski leptirići. Svrha projekta je razvoj društveno korisnog učenja kroz suradnju organizacija civilnog društva i visokoobrazovanih ustanova. Sve uključene strane iznimno su zadovoljne rezultatima projekta. Razvoj društveno korisnog učenja uz terapijske aktivnosti pomoću konja naziv je projekta u koji je uključeno čak 120 studenata fizioterapije i sestrinstva te 30 djece s poteškoćama u razvoju. Pored okom vidljivih poboljšanja u psihofizičkim i socijalizacijskim aktivnostima djece, benefite terapijskog jahanja potvrdila je i znanost. Roditelji i mališani više nego zadovoljni. Bok, kako se ti zoveš? Petra. Petra, jel voliš dolaziti ovdje i vježbati? Da. Hoću je pričati tek sad, pred peti rođendan. Dijete na konju i propričalo, jel, uz dva logopeda kod koja ide, prvi govor je se dogodio točno ovdje na terapiji. Bok! Mi smo prezadovoljni. On voli, mislim, općenito voli konje, voli jahanje. Bolje mu je i držanje i općenito, kažem, što tu voli doći i igrati se i sa konjima i sa psima. Napredak u držanju, socijalizacijskim i komunikacijskim vještinama vide i voditelji te suradnici na ovom hvale vrijednom projektu. Roditelji su izuzetno zadovoljni. Djeca redovito dolaze na terapiju i hipoterapiju dva puta tjedno. Ono što je jako bitno za ovaj projekt je da su uočeni veliki pomaci u psihofizičkom zdravstvenom stanju djece sa teškoćama u razvoju, što se pokazuje kroz razna testiranja. Napisan je čak i znanstveni rad koji dokazuje učinke terapijskog jahanja na poboljšanje stanja djece. U projektu sudjeluje 30 djece različitih dijagnoza i stupnjeva invaliditeta. Imamo cerebralnu paralizu zastupljenu, Downov sindrom, hiperaktivnost, poremećaj i pažnje kod djece. Vidimo konkretno u njihovom držanju što se tiče emocionalnih, znači radimo tu na njihovom samopouzdanju, motiviramo ih, hrabrimo ih. Također oni se tu druže, znači radimo na njihovoj socijalizaciji i komunikacijskim vještinama. Vide se napreci i poboljšanja. Termini terapijskog jahanja se ne propuštaju. Mališani na terapiju odlaze jednom na tjedan. Dijagnoze su različite, a jahanjem se gradi humani odnos s drugim živim bićem. U ovom slučaju s konjem koji se odražava na sve što mališane okružuje. Klub broji 13 grla, od toga su 3 za provođenje terapije, a ostale su namijenjeni za sport i rekreaciju. Terapijske konje nije jednostavno nabaviti, a za ovakvu svrhu vrijede neprocjenjivo.
Mora biti izuzetno miran, jednostavno da ne utječu neki vanjski i drugi uvjeti na njega. Od toga svega je ovisno o tome što kojem djetetu treba od konja. Nekom paše više nekakav široki konj, jel? Nekom paše da je uzak konj. Bitna je kakva je akcija nogu, da taj konj, korak bude izdašan i dugačak. I onda kad pokušavate naći konja da to sve ima, onda vam je to dosta velik problem i to vam je na neki način kao traženje igle u plastu sjena. Kroz aktivnosti ovog sadržajnog projekta studenti imaju prilike mnogo toga naučiti. Pomažu u provođenju terapije i u pripremi opreme za djecu. A nedavno su bili na studentskom putovanju u Sloveniji gdje su se susreli s najsuvremenijim metodama u terapijskom jahanju. Usvojena znanja moći će primijeniti i u gradu na Dunavu. Ovo je nama zapravo izborni predmet i prvi dotici zapravo s djecom s teškoćama u razvoju i zapravo smo svi nekako i uzbuđeni jer još kako smo druga godina nismo se još pronašli gdje bi tko što, tako da nam je zapravo jako ovo dobro došlo. Kroz praksu se zapravo i najbolje uči i ovo je zapravo jedan jako lijep primjer kako se uz puno truda i rada može pomoći djeci kao i primijeniti svjetske standarde u jednom Vukovaru. Glavni cilj ovog projekta je poboljšanje kvalitete života osoba s invaliditetom na svim poljima. A po mišljenju roditelja to je i postignuto. Jer kako su istaknuli, njihova djeca su propričala, danas imaju bolje držanje, strahovi su uklonjeni, primjetna je i manja agresivnost, te se vesele odlasku u konjički klub. Sreća na njihovim licima govori više od 1000 riječi. A od ostalih projektnih ciljeva istaknuto je: s jedne strane da se povećaju stručni kapaciteti konjičkog kluba Dunavski raj kroz uvođenje nekih fizioterapijskih metoda i procesa zdravstvenog njege u programe terapijskog jahanja, a s druge strane da se povećaju stručni kapaciteti studenata kroz društveno korisno učenje kroz terapijske programe u konjičkom klubu Dunavski raj. Za kraj nadodajmo i to kako je ukupna vrijednost projekta 1.189.965 kuna i 60 lipa. Čak 85% sufinancira Europska unija iz Europskog socijalnog fonda, dok je preostalih 15% sufinancirano iz proračuna Republike Hrvatske. Od početka srpnja u Bizovačkim Toplicama pacijentima je na raspolaganju robotska neurorehabilitacija donjih ekstremiteta. Tretman je idealan za osobe s narušenom biomehanikom hoda, ubrzava obnovu motorike kod osoba s neurološkim i ortopedskim oštećenjima hoda. Rezultati su brzo vidljivi, a ovim projektom najpoznatije je Slavonsko lječilište postaje ozbiljan lider zdravstvenog turizma na području ne samo istoka Hrvatske, već i cijele zemlje. Na području Hrvatske svega su dva uređaja za robotsku neurorehabilitaciju. Ovaj treći od sada je dostupan u našoj blizini, a njegova posebnost je što pruža jedinstvene usluge poput vježbanja hoda po stepenicama, što ga čini jedinstvenim u cijeloj domovini. Pacijent trenutno hoda u ravnome modu, to je mod kojim pokušamo vratiti funkciju hoda po ravnom, a postoje još dva moda, to je hod uzlaska i silaska sa stepenica, pomoću kojega nastavimo aktivirati još više mišićnih vlakana i tako normalno pospješili i ubrzali rehabilitaciju. Napokon još dodatna usluga za Slavoniju i Baranju. Namjera naša je bila ovom investicijom zapravo našim pacijentima, opet kažem ovom dijelu Hrvatske koji je nepokriven tom vrstom rehabilitacije, omogućiti da im ta usluga bude dostupnija. Jedno naravno radimo kao i sve ostalo sa visoko educiranim kvalitetnim fizioterapeutima, cjelokupnim medicinskim osobljem. Nadamo se privući i strane pacijente, ali u svakom slučaju najvažnija stvar za istaknuti je to da smo zapravo sada evo jedinstveni po tome u Hrvatskoj. Dakle, na još dva mjesta postoje uređaj za robotsku neurorehabilitaciju, međutim ovaj naš ide još korak dalje, znači on osim simuliranja hoda zapravo omogućuje i vježbanje hoda po stepenicama. Vježbe nisu jednostavne, zahtijevaju od pacijenta veliku motiviranost, a rezultati su najbolji pokazatelj da se trudi radi isplate. I
jesu naporne i ne treba shvaćati ovaj robot kao nešto gdje vas se stavi i gdje samo uživate i gledate u ekran. Znači, ovaj ekran ispred pacijenta ima nekakvu ulogu, a to je da takozvani feedback daje, pošto taj uređaj ima senzorne ploče na kojima pacijent stoji, pa pacijent zna koliko staje i koliko se trudi. Znači, očitava nam rad pacijenta. Pacijent ima uvid u svoj rad. Znači, on mora što više sudjelovati da bi bilo uspješnost što veća. Znači, ako pacijent se ne trudi, ako nije dovoljno motiviran, ako jednostavno nije u toj terapiji, on ne može ostvariti određeni rezultat. Znači, mora biti dobra motivacija, dobra želja i veliki rad da bi se nešto postiglo. Nikad terapija robotom ne ide sama, nego uz nju ide popratno kineziterapija i fizikalna terapija u ukupnom trajanju minimalno 2 sata dnevno. Vrijednost investicije je nešto manje od 2 milijuna kuna, a do danas je odrađeno već 900 tretmana uz pomoć robota. Pacijent je u samo 2 tjedna, pa čak i kraće, uspio uspostaviti normalan balans, nije ga više zanosilo, pojačao je donje ekstremitete, znači snagu, i ajmo reći pozitivno jedno iskustvo gdje u kratkom vremenu je pacijent nakon razno raznih rehabilitacija uspio, ajmo reći, u vrlo kratkom periodu se osoviti na svoje noge i postići takozvanu samostalnost koju svi priželjkuju. Rezultati su odlični. Stručni tim, najsuvremenija oprema, volja i motiv, ključ su uspjeha i dobrih rezultata koji su zahvaljujući robotskoj rehabilitaciji vidljivi kod pacijenata oboljelih od multiple skleroze, mišićne atrofije i cerebralne paralize, ali i osoba koje se liječe nakon moždanog udara i brojnih drugih bolesti. Željeli smo se nečem istaknuti i smatram da nas ovo sada zaista ozbiljno stavlja na mjesto jednog ozbiljnog lidera zdravstvenog turizma u Hrvatskoj. U Vukovaru je održan 13. memorijalni kup Hrvatske u sjedećoj odbojci na kojem je nastupilo oko 170 sportaša u organizaciji Hrvatskog saveza sjedeće odbojke i kluba sjedeće odbojke Vukovar. Ovo je bilo službeno natjecanje klubova iz cijele Hrvatske, ali i natjecanje memorijalnog karaktera posvećeno svim našim poginulim braniteljima u Domovinskom ratu, žrtvama Domovinskog rata i u spomen na preminule suigrače. Na memorijalnom kupu sudjelovalo je 12 klubova, članova Hrvatskog saveza sjedeće odbojke iz cijele Hrvatske, a grad Vukovar bio je pravi domaćin u svakom smislu. Dobre igre i druženja te borbenosti nije nedostajalo. Kao i uvijek ovdje u Vukovaru je više nego odlično organizovano natjecanje. Vukovar se potrudio da bude pravi domaćin u pravom smislu. Evo ovdje se družimo, natječemo, borimo se da ostvarimo što bolje rezultate i nadam se da će sve proteći do kraja dana u odličnom redu. Sutra nastavljamo borbe za pozicije, znači sutra ćemo znati pobjednika naše kupa. U 2 dana, koliko je kup trajao, u sportskoj dvorani osnovne škole Dragutin Tadijanović odigrano je 28 utakmica. Na turniru nastupa 12 ekipa iz cijele Hrvatske. To su i klubovi iz lige. Naša liga ima samo 12 klubova. Ovdje je 12 ekipa iz diljem lijepe naše. Znači, imamo iz Dalmacije Split, Šibenik, Zadar, Knin. Iz središnje Hrvatske, znači, imamo 2 ekipe iz Zagreba. Zagreb je najstariji klub u Hrvatskoj, Hrabri, koji već postoje 50 godina. Ekipu Siska, Novske, Karlovca, Slavonskog Broda, Osijeka i naravno domaćina Vukovar. Pravila igre su slična kao i u stajačoj odbojci. Male su razlike. Ne razlikuju se skoro po ničemu, samo što je jedan od prednosti ovdje što možete blokirati servis, što ne možete u stajačoj odbojci. Igramo ovdje u 4 skupine po 3 kluba, znači mi smo Krinje konkretno u skupini sa Siskom i Zadrom. Pobjednici skupina idu u polufinale, drugoplasirani ide u borbu od 5. do 8. mjesta i treće plasirani od 9. do 12. Jeste li prvi puta u Vukovaru i kako ste se pripremili za današnje natjecanje?
Nismo prvi put u Vukovaru, ja sam prije igrao i za Zagreb i rado dolazim u Vukovar, to je već tradi, svake godine smo ovdje na turniru, uvijek nam je lijepo i druženje i grad i uvijek se radujemo turnirima, i turniru i kupu u Vukovaru. Iz Karlovca je stiglo osmero natjecatelja. Oni su najmlađi klub u Hrvatskoj, a iako postojete godinu dana, uigrani su i spremni za nove bitke, kažu. Početak je sezone, već je prošli vikend je počela liga. Evo, mi smo krenuli s pripremama i eto, super nam je došlo, evo ga, što više utakmica u prvom dijelu sezone, da se još malo bolje uigramo i da budemo što teži protivnici. Ženska reprezentacija u sljedećoj odbojci je uključena u klubove, igraju ravnopravno s muškim igračima. Vukovar smo dobili 2-0 u setovima. Uglavnom, dobro smo, sad idemo s Karlovcem. Karlovac nam je dosta loš, pa tu se nadamo po prolazu. Koliko dugo igrate odbojku i zašto baš odbojku? Niti godinu dana. Tek godinu dana i jednostavno više zbog ekipe, druženja, ali zavolila sam ju jako. Borio se, evo sad su bile na Europskom prvenstvu u Mađarskoj 7. Za igračice reprezentacije ovo natjecanje je bilo samo jedno u nizu. S obzirom da igramo u reprezentaciji, imamo 4 puta tjedno treninge, nije naporno. Znači, neko ko je non stop u treningu, nije naporno. Ovo je vama rekreativno, tako reći? Pa, ajmo reći da. Koliko vas je u ekipi? 8. Zašto baš hrabri? Pa ne znam, kad sam došla trenirati, otišla sam u njihov klub, ja 7 godina sam kod njih. Naporna utakmica? Nije. Sve znači u lijepom tonu. A u organizaciji samoj, kako ste zadovoljni? Pa zadovoljni smo, malo je posjetitelja, ali eto. Općeniti ciljevi saveza su pomlađivanje ekipe i paraolimpijada. Muška je bila peta na Europskom prvenstvu, baš za peto mjesto pobjedili smo ekipu Srbije. Tako da solidan rezultat i nadamo se bit će još napretka, tražimo nove mlade igrače, pa ovom prilikom ja pozivam sve mlađe osobe s invaliditetom da se priključe u sport. Prilika je to i za druženje, istaknuto je na turniru u Vukovaru, nakon čijeg završetka su najboljima dodijeljene medalje i pehari. Natjecanje je, s obzirom na memorijalni karakter, bilo posvećeno svim poginulim braniteljima u Domovinskom ratu, žrtvama rata i stradalim suigračima. Nakon što su u sredinom listopada obilježili Međunarodni dan bijeloga štapa, povodom ovog dana članovi Udruge slijepih Vukovarsko-srijemske županije održali su još jednu aktivnost. Bili su domaćinom međunarodnog turnira u govornom pikadu, na kojem su uz hrvatske predstavnike sudjelovale i ekipe iz Srbije te Bosne i Hercegovine. U središnji program održan 15. listopada, svoj dan, Dan bijelog štapa, Udruga slijepih Vukovarsko-srijemske županije odlučila je i ove godine upotpuniti jednim sportskim događajem. Povodom Dana bijelog štapa, Udruga slijepih Vukovarsko-srijemske županije organizira međunarodni turnir u govornom pikadu za slijepe. To je već tradicionalno, jer ovom turniru sudjeluju ekipe iz Živinica, Tuzle i Beograda i naša ekipa iz Vinkovaca. A riječ je o članovima udruga koje i inače njeguju prekograničnu suradnju u razvoju sporta i rekreacije među slijepima, kažu organizatori, a turnir u Vinkovcima podrazumijevao je natjecanje u dvije kategorije, slijepi i slabovidni. Tradicionalno po pravilima Hrvatskog sportskog saveza se igra, tako da nismo širili na veliki broj igrača jer volimo suradnju sa tim udrugama i vjerujem da oni svi rado dođu u Vinkovce igrati turnir. Što su sudionici i sami potvrdili. Što se tiče Vinkovaca, u Vinkovcima smo prvi put, a prošle godine smo bili u Vukovaru, isto u okviru Belog štapa, i raduje me saradnja sa Vukovarsko-srijemskom županijom. Zaista imamo fantastičnu saradnju. Nama je turnir uvijek jedan veliki izazov, jer na svakom turniru uvijek su iščekivanja. Ko će pobijediti, ko će biti bolji, između onoga druženja i onaj natjecateljski duh koji prevladava, prestiž, postići što bolji rezultat, jer znamo da mi slijepi u tom pikadu tražimo i da postignemo što bolji rezultat, da
uspijemo, jer sami tim pobjedom mi dokazujemo svoje sposobnosti, svoje aktivnosti. Kako su istaknuli iz udruge domaćina, osim dobrog odaziva na ovakva sportska druženja, puno im znači i podrška lokalne zajednice, kako prilikom organizacije ovakvih zbivanja, tako i inače u djelovanju udruge. Moramo zahvaliti županije, županija je oni su sponzori i oni su financirali cijeli ovaj današnji turnir. Tako da zahvaljujemo županiji na pomoći Botrisa, a inače udruga Vinkovci kao grad isto nas podržavaju u svim našim aktivnostima u sportu kao i županija. A osim samog natjecanja, cilj turnira već spomenuti razvoj sporta među slijepima, ali i poticanje druženja i aktivnog provođenja vremena. Kado je najpopularniji sport trenutno među slijepima. A kao podstrek za daljnje sportske uspjehe, one najbolje dočekali su pehari te medalje za natjecatelje u pojedinačnoj konkurenciji. Inače, udruga slijepih Vukovarsko-srijemske županije inače vrlo aktivna. Između ostalog, trenutno provode i projekt Možemo i mi kao i vi, financiran od Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Tu su aktivne naše žene, pretežno, znači radi se kreativna radionica Glina. Imamo znači predavanja iz svakodnevnih vještina, suradnja sa školom, srednjom strukovnom školom iz Vinkovaca, suradnju sa gradom Vinkovcima. Znači imamo aktivnosti stalno, svaki ponedjeljak je kreativne radionice, svaka srijeda je sport, četvrtak ili petak već prema dogovoru su socijalne vještine i ostale aktivnosti. Znači, dosta nam je popunjen program i dosta aktivni su članovi u našoj udruzi. Oni koji mogu biti aktivni, koji su pokretni. Jer upravo aktivnim djelovanjem potvrđuju moto samog projekta Možemo mi kao i vi, čiji je cilj provedba aktivnosti usmjerenih prevenciji, institucionalizacije i poboljšanju kvalitete života slijepih osoba, kako bi utjecali na razvoj samopouzdanja, samostalno obavljanje svakodnevnih aktivnosti i bolju uključenost slijepih u život lokalne zajednice. Došli smo do kraja. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke televizije. Doviđenja.